Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate emisiju Z gornjeg grada. Ovoga tjedna naš gost u studiju je Stanko Kordić, zastupnik GLAS-a. Dobar vam dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, Gradski ured za kulturu dobio je novu pročelnicu, Anu Lederer iz Neovisnih za Hrvatsku. Slažete li se vi s ostatkom oporbe da se tu radi o jeftinoj političkoj trgovini? Pa ne znam koliko je jeftina, ali politička trgovina je svakako, obzirom da je to jedan od dva uvjeta, čini mi se, koji su Nezavisni za Hrvatsku imali vezano uz koalicijske dogovore. Dakle, njih je zanimalo ovo mjesto voditelja odbora za preimenovanje ulica i drugo je bilo ovo gradski ministar za kulturu. Ono prvo su dobili, uspjeli su promijeniti trg već na praktički prvoj sjednici skupštine radnoj i ovo je sad, pretpostavljam, ono što ih je konačno zadovoljilo i meni se čini da će sad ta koalicija biti puno čvršća, obzirom da smo svjedočili do sada na svakoj skupštini praktički da se raspadala bar oko jednog ili dva pitanja. Mislite da će sada u koaliciji uslijediti i zatišje? Pa sad čekamo namirenje HDZ-a, jer sad on ima nešto više zahtjeva i što se tiče gradskih tvrtki i što se tiče ureda. Dakle, sad će tu malo biti zatezanja, ali pretpostavljam da su Nezavisni za Hrvatsku namireni u ovom dijelu što je njima bilo interesantno. Vi ste član odbora za socijalnu skrb, pa nam sigurno možete reći jesu li istinite informacije, tvrdnje koje su se pojavile u nekim medijima da je došlo do poskupljenja smještaja u domovima za starije osobe? Dakle, po onome što sam ja vidio, to je završena priča. To su ta poskupljenja od 10%. Grad je u problemima, to vidimo iz ovih izvješća o izvršenju proračuna. Prošla godina je završena sa 385 milijuna manjka na razini gradskog proračuna, a sa proračunskim korisnicima manjak je još i veći, 450 milijuna. Ništa posebno nije smanjivano od postojećih programa, dapače grad je preuzeo još neke obveze vezano recimo za imunološki zavod sa 100 i nešto milijuna. Dakle, još veće dubioze, odnosno rupe će se otvarati u proračunu i on to mora negdje zatvoriti. Jedna od tih stvari je naravno povećanje ovih usluga u staračkim, cijene usluga staračkih domova. Bilo je onih najava o dizanju cijena komunalnih usluga, karte, parking i tako dalje, pa se malo zakočilo, ali vjerojatno će jedna od stvari kojom će se pokušati zatvoriti ta vrsta problema, odnosno nedostatak sredstava, biti povećanje cijena usluga. Vi ste spomenuli proračun, dotaknut ćemo se i proračuna, no ostanimo za sad na ovoj temi brige za umirovljenike, za starije osobe. Prema vama, ima li grad Zagreb nekakvu smislenu politiku prema umirovljenicima? Što se tiče domova, znamo da su liste čekanja duge, da je smještaj prilično skup. Ja tu ne bih htio biti nepravedan. Dakle, grad Zagreb vjerojatno ima jednu sustavniju politiku u zemlji što se tiče brige za starije osobe. On ima nekoliko mjera usmjerenih na pomoć i potrebitim među tom populacijom. Ima taj dodatak na mirovine za umirovljenike koji primaju male mirovine. Ima i ovu mjeru besplatnog prijevoza za umirovljenike koji primaju manje od 3200. Ima čak i nekakav džeparac recimo za korisnike staračkih domova koji imaju mala primanja i tako dalje. Međutim, vidimo da sa ovom prvom krizom što se tiče financiranja baš
ta skupina je bila prva na udaru. Recimo, ne znam da li ste primijetili kod izglasavanja proračuna za ovu godinu, za besplatan prijevoz umirovljenika je osigurano više nego dvostruko manje sredstava nego u prethodnoj godini. Mi smo išli sa amandmanom pokušajući namaknuti dovoljno sredstava. Ne znamo kako će to ići. Ja sam obećao pročelnici da će pitati na svakom odboru kako ide ispunjenje te obveze koju grad ima u odnosu na nedostatna sredstva. Oni se za sad pokrivaju, još uvijek je prva polovica godine. Vidjet ćemo što će se s time desiti. A i ovo prva poskupljenja praktički koja su išla, išla su na cijenu smještaja umirovljenika. Dakle, uvodi se i funkcija povjerenika za starije osobe. Jeste upoznati sa to? Ne, taj detalj ne znam. Povjerenika u kom smislu? To je pročelnica najavila, ali nije nam nikakve detalje ne otkrila. Ne znam, to ćemo je pitati sad na odboru prije skupštine. Stvarno nisam čuo za to. Situacija u proračunu za 2017. je, čuli smo, loša. Imate li ikakve informacije kako se puni proračun za 2018.? Pa ja sam na jednom aktualnom satu, mislim prije dva mjeseca, pitao, obzirom da su išle te prve najave o minusu u izvršenju u prošloj godini, šta se dešava, da li grad misli ići s rebalansom, obzirom da te gubitke iz prošle godine mora se pokriti ove ili sljedeće godine, ali svakako se mora početi pokrivati, da li će grad ići na raniji rebalans ili ukidanje nekakvih prava, dizanje cijena, koja je politika, odnosno koje mjere grad misli poduzeti vezano uz to. Gradonačelnik naravno ništa konkretno nije rekao vezano uz to, ali iz gradskih službi pisanim putem smo dobili odgovor da je izvršenje proračuna za ovu godinu nešto bolje, dakle i bolji su prihodi i manji su rashodi i da im se čini da će biti uravnoteženije što se tiče proračuna za 2018. Što je možda istina, obzirom da nije izborna jedina godina bez izbora. Prošla je bila vrlo aktualna što se tiče gradskih izbora, tako da je gomila tih dubioza u stvari nastajala zbog potreba izborne kampanje gradonačelnika. Na raspravi u Skupštini o kupoprodajnom ugovoru između Zagrebačke stanogradnje i grada u vezi stanova u Podbrežju, nekoliko zastupnika oporbe ukazalo je na to da Zagreb zapravo nema suvislu stambenu politiku. Biste li se složili s njima? Pa s tim se slaže i gradonačelnica, odnosno do gradonačelnice dva puta potvrdila da Zagrebu nedostaje strategija u toj oblasti stanovanja i da će grad hitno napraviti taj dokument kojim bi se pokrile sve potrebe. Pogotovo ovo sad što se dešava sa procvatom turizma u gradu i angažiranjem velikog broja stambenih jedinica za smještaj turista. Tako da gradu hitno nedostaju tisuće stanova za ljude koji žive u iznajmljenim stanovima. Sad je to već veliki problem, cijene su otišle u nebo i nema ih dovoljno. Dakle, stanovi za najam postaju jedan od prioriteta u toj strategiji u stambene politike grada itd. I tu bi trebalo nešto hitno napraviti. Do gradonačelnica je to obećala, ali vidit ćemo te strategije. Recimo, strategija za pametni grad je bila obećana za četvrti mjesec, ništa. Strategija za upravljanje gradskom imovinom je bila obećana za početak godine, još uvijek je nismo vidjeli. Tako da grad u stvari jako kasni sa izradom tih strateških dokumenata, ali kasnije još i više sa realizacijom strateških projekata. Je li to zbog manjka stručnosti? Pa ja ne bih rekao da je zbog manjka stručnosti. Meni se čini da je tu najveći problem način vođenja grada. Što smo mi pokušavali svo vrijeme u kampanji reći da je ovaj grad jako loše vođen.
ono, u biti ovisi o karakteru, hirovima, volji i tako dalje jedne osobe i da to nije način na koji se može upravljati sustavom u kojem je 10.000 ljudi zaposleno, u kojem su mnogo, mnogo vrsta poslova pokriveno i tako dalje. Jednostavno se izgubite u tome, a pogotovo trpe ove strateške stvari koje traže suvislije i temeljitije vođenje i upravljanje i tako dalje. Tu je grad izgubio, čini mi se, potpuno sposobnost vođenja tih velikih projekata. Mi nismo u stanju niti nešto što je rotor ili jedna žičara završiti u deceniju, a da ne govorimo o nekim puno složenijim projektima. Dakle, ja mislim da je tu ključni problem zašto Zagreb kasni i u izradi tih dokumenata i u strateškim projektima. Evo, kada ste već spomenuli žičaru i rotor, možete li nam reći i otkriti u kojoj fazi su ti projekti? Nismo mi baš u poziciji da otkrivamo stvari, jer mi isto tako kao i vi uglavnom pitamo gradonačelnika ili gradsku upravu što se s tim dešava, u čemu je problem. Dakle, žičara će kasniti, zar ne? Onaj rok pa prvo obećanje je bilo da će biti do kraja 2017. pa 2018. Sad više niko ni ne spominje. Stalno se kune ova javna nabava kao glavni krivac, ali ja mislim da je tu puno, puno veći problem. Prijatelj mi se vratio sa skijanja negdje gore, pa govori kako jedna pokrajina u Italiji, Austriji ima više od 200 žičara. Oni godišnje izbace 2-3 nove. Mi tu jednu radimo i gradimo već 10 godina, još uvijek se ne nazire kad će to biti. To je takva šlampavost da je to stvarno nezamislivo za grad koji ima proračun od 9 milijardi kuna. Nastavit ćemo razgovor o projektima u gradu, ali prije toga pogledajmo kratki prilog. Kakav bi to bio rođendan bez uobičajenog radnog tempa? U danu u kojem je obilježio 18 godina na čelu grada, gradonačelnik Zagreba obišao je nekoliko gradilišta u Zagrebu. Prvi na redu bio je Mirogoj. Preciznije, radovi na izgradnji 720 metara duge ograde groblja Mirogoj uz Remetsku cestu u vrijednosti od 8 milijuna i 950 tisuća kuna bez PDV-a. Rokovi su se oduljili, ali rokovi nisu toliko bitni koliko kvaliteta. Radi se o izuzetno osjetljivom poslu i slaganjem i fogiranjem novih cigli, što je jedinstven primjer u gradu Zagrebu do sada. To je u biti jedne arkade u malo, ovaj zid koji ide od upravne zgrade gradskih groblja do krematorija. Osjetljiv posao, složen posao, treba i majstora naći zato jer nema takvih majstora, ali će biti gotovo do konca ljeta, do početka školske godine. Osim zagrebačkog groblja uređuju se i gradske tramvajske pruge. Na potezu od Frankopanske do ulice Republike Austrije bit će uređeno 2 km i 200 metara pruga, a to je samo dio rekonstrukcije tramvajskih pruga koja će se ovo ljeto odvijati na zagrebačkim ulicama. Ide rekonstrukcija od 5 gradilišta, znači od Republike Austrije do Frankopanske i nazad, sjeverni i južni kolosijek, Vlaška Bauera, Savska, raskrižje Ilica Republike Austrije i raskrižje Šubićeva Držićeva. I od Republike Austrije do Pivovare i nazad isto tako. Dužina je negdje cirka 6,5 km radova na tramvajskim prugama i 600 metara na raskrižjima, ova dva raskrižja. Vrijednost radova je cirka 70 milijuna kuna. U ulici Blato kod Jadranske avenije uređuju se 2 km primarne ceste. Buduće žile kucavice za prvu fazu projekta sveučilišne bolnice, izgradnju dječje bolnice. Nakon što smo sa vladom potpisali sporazum o spasu Imunološkog zavoda, prije mjesec dana skupština usvojila, prije 3-4 dana vlada Republike Hrvatske, onda su nam otvoren put i široka jedra da idemo ovdje na površinu od pola milijuna kvadratnih metara, početi san o sveučilišnoj bolnici sa prvom fazom, dječjom bolnicom, najbolju u novom dijelu Europe. I na kraju obilaska provjera radova na trećoj i četvrtoj etapi rekonstrukcije radničke ceste do Domovinskog mosta. Očekujemo do konca 9. mjeseca pustiti sjeverni podvožnjak na Žitnjaku Petruševcu,
tako da ne idu više obelazno. Automobili će sve, slijevaće se u jednu traku iz istoka prema zapadu i zapada prema istoku. A koncem 10. mjeseca će biti i južni podvožnjak Žitnjak Petruševac gotov. Zadovoljstvo radovima gradonačelnik na kraju obilaska nije krio. U proteklih 18 godina naučio je, kako je sam istaknuo, da neke stvari ne treba lomiti preko koljena, već pravovremeno provjeravati. Jamstvo je to kvalitete i krajnjeg uspjeha. Gradonačelnik najavljuje proširenje mirogojskih arkada, taj projekt naziva povijesnim, no čini mi se da u ostalim segmentima i nema pravih velikih značajnih projekata. U Zagrebu nema kapitalnih projekata, je li to grad koji stoji na mjestu? Pa, mislim da ste to dobro rekli. Kad smo donosili strategiju razvoja grada prije 7-8 mjeseci, grad je ničim izazvan u tu strategiju ugradio 15 strateških projekata. Preporuka ministarstva, obzirom da te strategije vrijede sljedeće 3,5 godine, je bilo da to bude nekih 4-5. Dakle, nešto što je sagledivo i na što se možete koncentrirati. Grad je ušao sa 15 projekata, od kojih u proteklih 7-8 mjeseci ni na jednom nije napravljeno ništa. Baš ništa, obzirom da sam ja jednom na aktualnom satu pitao kako ide, da li je gradonačelnik zadovoljan sa realizacijom tih strateških projekata, što se dešava, jer mi na skupštini ni u jednom projektu nismo dobili niti slova, osim što smo ukinuli zajedničko poduzeće sa INOM, Terme Zagreb, koje je bilo zaduženo za taj projekt izgradnje termi. Dakle, on sam je rekao da nije zadovoljan kako ide s time, ali to ga ne smeta očito da promovira još jedan povijesni projekt, kao što su bile i one fasade od kojih smo vidjeli da je realizirana slovima i brojkom jedna. Dakle, svako malo kao odgovor na ove projekte koji stoje, gradonačelnik izbaci još jedan novi koji samo što nije i evo ga, bit će realiziran vrlo skoro. Sjetite se, prošle godine smo dobili onu brzu tramvajsku poveznicu sa zračnom lukom. Dakle, to je to. Ali svake godine to je, mislim da je zastupnik Petek izbacio onaj filmić sa 18 nekakvih njegovih obećanja. Mi smo to u kampanji zvali muzejem neispunjenih obećanja gospodina Bandića, pobrojavajući iz godine u godinu što je sve obećavao da će napraviti, tako dalje. Tako da ja osobno, što god on kaže u tom smislu povijesnog novog projekta, ali mislim i većina građana više ne reagira na to. Jednostavno, naučite se da to nema nikakve veze sa stvarnošću. Možda čak i bude, da ne bude sada, ali to je ono, ako se koncentrira na tu stvar pa se možda nešto i pomakne. Ali kažem, od ovih 15 koji su stavljeni u dokument, koji se zove dokument strategije razvoja grada, ni o jednom se nije desilo ništa u proteklih 8-9 mjeseci koliko smo mi gore. U prilogu smo čuli da je gradonačelnik siguran u gradnju prvo dječje, pa onda i sveučilišne bolnice u Blatu. Koliko se vama čini taj projekt izvedivim i realnim? Pa na isti način nemam šta posebno dodati kao i za ovo prethodno pitanje. Dakle, kada bi se grad koncentrirao na 2 ili 3 od tih 15, tamo ću, sjetit ću vas, je prostor Gredelja, prostor Badela, prostor Paromlina, Terme Zagreb, spoj sa zračnom lukom i tako dalje. Dakle, jedno 15 takvih ključnih projekata. Ja pretpostavljam da bi se nešto dalo napraviti, ali ako vi stavite 17, a ne bavite se kontinuirano, suvislo, ni sa jednim od njih, a osim toga imate problema sa proračunom kakvim Zagreb ima u ovom trenutku, a europske fondove baš nismo naučili koristiti u gradu Zagrebu, kao što svi znamo. Dakle, u tom smislu, mislim, ja izražavam kao za svaki od
tih projekata prilično sumnju, jer ne vidim ništa realno iza toga, osim da bi bilo dobro da grad Zagreb izgradi novu dječju bolnicu tamo. Dakle, i ta bolnica je među strateškim projektima. Ništa se konkretno nije desilo. Ono što ne možemo izbjeći je tema gospodarenja otpadom. Plan gospodarenja otpadom je donesen dan prije roka koji je vlada odredila. Međutim, bez lokacija nekoliko spornih postrojenja. Kako je moguće da se donese takav plan sa toliko puno rupa i nedorečenosti? Pa mislim da je tu ključ za izbacivanjem svega onog u stvari što bi trebalo činiti plan je nemogućnost dobijanja podrške od koalicijskih partnera. Nijedan od koalicijskih partnera u stvari nije htio preuzeti odgovornost koja je na gradonačelniku obzirom na nečinjenje u proteklih 10 godina. Dakle, kada su se pojavile peticije i ovi prosvjedi građana, jedan i drugi partner su se povukli u strane i izložili gradonačelnika. Evo sad se vi nosite s onim što ste kuhali, odnosno niste kuhali u zadnjih 15 godina. Dakle, grad je izbjegavao učiniti bilo što strateški vezano uz pitanje gospodarenja otpadom. Stalno je to odlagao i čekao bolja vremena. Sad su došli trenuci kada je ne 5 do 12, nego 12 i 5. Tako je donošena i ona odluka o prikupljanju otpada i tako dalje. Tako je usvojen i ovaj plan kojem fale osnovne komponente. I sad ide opet problem, ja sam pitao na prošloj ovoj sjednici zašto se kasni sa realizacijom one prve odluke, jer građani su trebali dobiti u roku 90 dana onu izjavu gdje se oni trebaju izjasniti o veličini spremnika i napraviti praktički individualni ugovor sa ovim pružateljem usluge, odnosno čistoćom, za to što njima u stvari treba za odlaganje, odnosno razvrstavanje otpada, ali oni dalje kasne recimo i sa realizacijom tog prvog dokumenta. Za ovaj drugi to je potpuno upitno. Dakle, oni su formu odradili, morali su donijeti plan gospodarenja otpadom, sad će morati pokrenuti cijelu ovu novu proceduru traženja bilo u Zagrebu, bilo u Zagrebačkoj županiji, ako Zagrebačka županija pristane na nekakav promjen ugovora koji je potpisan između grada i županije oko ovih lokacija za zbrinjavanje otpada, jer znate da je grad pristao na onaj ugovor gdje je sve bilo, svi kapaciteti su bili u Zagrebu u stvari. Sad čujemo da se nešto pregovara i dogovara, ne bi li se bar ovaj dio oko zbrinjavanja bio otpada, odnosno kompostana, izmjestila iz grada, odnosno tražila lokacija na prostoru Zagrebačke županije, ali to je sve na vrbi svirala. Dok se promijeni prostorno-planska dokumentacija, utvrdi nova, a nikad ne znate kako će reagirati stanovnici tih novih lokacija, odnosno potencijalnih lokacija. Dakle, tu će se tek otvarati problemi za dalje. Mislite li da će grad uspjeti stići do 2020. Ostvariti ono što bi trebao ostvariti? Ne, za to sam recimo malo pre nisam bio siguran, za Klajića ovo sam siguran da neće ostvariti ništa od toga, jer kažem, čak i tu osnovnu stvar da pošalje tipski upit svim građanima da se izjasne, već sad kasnimo više od mjesec dana na roku od 90 dana. Sad zamislite kako će to ići kad bude se trebala raditi ova studija izvodljivosti, gdje bi se trebale odabrati tehnologije i način zbrinjavanja otpada, pa onda javni natječaj za izgradnju svih tih infrastrukturnih objekata i tako dalje. Dakle, to nema šanse, naravno, do tog roka, ali ključno je krenuti na vrijeme, pa kad vidite da se nešto radi i pokušava, onda imate razumijevanje ako se dijelom i kasni, ali dakle, ovo je šlamperaj potpuni da vi iz tako temeljnog dokumenta izostavite praktički sve što je odlučujuće za realizaciju tog plana.
Prijedlog o protivljenju Gradske skupštine privatizaciji Dinama povučen je sa 13. prošle sjednice, no nalazi se i na dnevnom redu iduće. Kakav je stav GLAS-a o privatizaciji, možebitnoj privatizaciji Dinama? Dakle, to nije bio prijedlog protivljenja privatizaciji. Dakle, tamo se u tom prijedlogu se tražio transparentan odnos unutar udruge, jer tu je bio problem na što se žalila ovaj dio birača, ovih navijača Dinama, koji su istovremeno i članovi skupštine, jer oni nisu imali pojma što se dešava i koji su uopće članovi skupštine, ne meni jedan podatak koji im je bitan. I htjeli su izvesti stvari na čistac. Ako se već taj proces preoblikovanja provodi, oni su htjeli kao članovi te udruge biti sudionici cijelog procesa, na što naravno imaju potpuno pravo. I ispred ovog kluba Neovisni za Hrvatsku je išao taj prijedlog koji su oporba je podržala, naravno, koji je tražio transparentnost u tim postupcima izbora skupštinara, donošenja odluka vezano uz preoblikovanje i tako dalje. Jedna od mogućnosti je naravno i ta privatizacija i tako dalje. U tom smislu je tekao taj proces i onda je iz meni potpuno nepoznatih razloga, svi govore da je to vezana trgovina uz ono prvo mjesto koje ste spomenuli za kulturu i tako dalje. Ne znam, dakle, ja nemam nikakav dokaz da je to tako. Samo je na misteriozan način je povučeno kad je već činilo da je gotovo. U tom smislu su oporbeni klubovi krenuli sa zajedničkim prijedlogom zaključka, a vidimo da su sad Nezavisni za Hrvatsku opet vratili onaj isti prijedlog gore u proceduru. Mislim, ključno je tu reći dvije stvari. Grad Zagreb izdvaja velika sredstva za Dinamo. To je neka razina 30 milijuna godišnje u zadnjih 10 godina. Dinamo je dio identiteta grada. Svi smo mi na neki način vezani s taj klub i nije nam svejedno što se s njime dešava. U tom smislu je zainteresiranost predstavnika građana u Gradskoj skupštini razumljiva i opravdana. I pogotovo nakon ovog što smo vidjeli sa ovim suđenjem u Osijeku i pogotovo kad čitamo ovo šta će se tek presuđivati za ovim drugim optužnicama i tako dalje, gdje je jedna institucija koja je gradska bila u stvari izvor kasica, prasica jedne obitelji. Dakle, sve to traži na neki način transparentnije vođenje, upravljanje, dostupnost podataka i u tom smislu su išle intencije ovih prijedloga zaključaka gore u Gradskoj skupštini. Gospodine Kordiću, puno je tema ostalo nedotaknuto. Nažalost, mi smo došli do kraja emisije. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju u ovotjednom izdanju emisije Iz Gornjeg grada. Hvala na poziv još jednom. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Ostanite uz program Mreže TV. Lijepi pozdrav.